da smo mi već drugi puta u mandatu ove Vlade najavili da ćemo povećati limit za iznos roditeljskih naknada za drugih 6 mjeseci roditeljskog dopusta roditelja koji sa djetetom u njegovoj starosti od 6. mjeseca do prve godine starosti djeteta. Cilj nam je bio u programu ove Vlade i kasnije u daljnjim našim strateškim promišljanjima da idemo prema potpunom delimitiranju. Međutim, to radimo u nekoliko koraka, uvijek vodući računa o proračunskim mogućnostima, ali isto tako i o održivosti neke mjere. Mjeru donijeti pa i onda s vremenom ukidati svakako je nepopularno i bilo bi izuzetno štetno. Mi smo danas donijeli odluku da ćemo od 1.4.2020. godine roditeljsku naknadu za drugih 6 mjeseci dopusta limitirati na 5.600 kuna. Dakle, mi smo s time drugi puta povećali naknade, mi smo s time u odnosu na zatečeno stanje povećali roditeljsku naknadu za 110%. Na ovoj sjednici istaknuti su svi mogući problemi i ja po prvi put čujem od političara profesionalnih da govore o problemima stvarnim i putevima rješenja. To je za mene novost, moram biti iskren. U demografiji sudjelujem na ovakvim sjednicama od 1994. godine. Dakle, istaknut je problem cjelokupne Hrvatske, dakle, neravnomjernog razvoja u prostoru i kako te promjene uskladiti, kako te trendove preokrenuti. Svi mi u bilo kojem području smo uvijek nestrpljivi i skloni kratkoročnim rješenjima i čekamo rezultat. Dakle, ovo je jedno područje gdje nema brzoga rezultata, gdje se ne mogu rezultati odmah pokazati i zato vjerojatno sve vlade i sva društva na neki način ulažu manje u takve, jer one na neki način osluškuju bilo javnosti, kako javnost reagira. Dakle, ova današnja sjednica je pokazala da je zaista taj problem, tom problemu je zaista pristupilo se jako ozbiljno. Dakle, ono što demografi stalno ističu, dakle, svi segmenti društva su uključeni. Na neki način povijest je pokazala da te mjere, ako se sustavno vrše, ako postoji, što je vrlo bitno, i društveni optimizam i vjera u taj cilj, i ako postoji podrška cijelog društva, ja mislim da su zato mediji vrlo važni, da oni prenose ovo što je ministrica danas iznijela, dakle, niz tih elemenata koji će zajedno u sinergiji doprinijeti demografskom izlazu iz ove krize u kojoj se, to je vrlo važno napomenuti, ne nalazimo samo mi. Dakle, mi nismo kao društvo usamljeni, to ima više, dakle, gotovo sve zemlje su u istoj poziciji.